isti ili jednaki. Sasvim je nebitno ako ste altruisti. Ova emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnost elektroničkih medija. Udrugu Nismo same predstavili smo u eteru našeg radija prije mjesec dana i razgovarali o kampanji hashtag ne odustajem. A u današnjoj emisiji u razgovoru s osnivačicom i predsjednicom udruge Nismo same i našom kolegicom Ivanom Kalođerom porazgovarat ćemo o njihovoj novoj kampanji Nisi sama, useli s nama. Na telefonskoj liniji imamo Ivanu. Ivana, lijepi pozdrav i evo da čujemo što radite i kada ćete se useliti. Lijepi pozdrav kolega vama i svim vašim slušateljicama i slušateljima. Evo, naša je udruga prošle godine od grada Zagreba dobila na korištenje prostor veličine 46,20 četvornih metara na Zelenom valu, adresa je Boškovićeva 7B. I sad evo već skoro je godinu dana proteklo, a mi se još nismo uselile u prostor, budući da taj prostor traži ulaganja, a naša udruga taj novac nema, treba, još i u međuvremenu prostor strada i u potresu. Ono što nam je najveći bio problem je taj što u prostoru nema grijanje. Pa smo, evo, ja sam bila toliko slobodna, prvo sam zamolila našu poznatu svjetski slavnu arhitekticu Maju Bručić, s kojom sam bila zajedno na jednom TED Talku i jako me dojmila je njezina životna priča, pa sam me pitala bi li možda ona i njezin studio Lotus Arhitekti htjeli nam pomoći u osmišljavanju tog prostora, izradi troškovnika, jer to je isto sve trošak. Evo, draga Maja je vrlo rado pristala i njezina nam je tvrtka donirala idejno rješenje tog prostora i sve onu potrebnu dokumentaciju koja je potrebna za ishodovanje rješenja za unutrašnje uređenje. Tako da smo mi dobili dozvolu od grada da možemo taj prostor urediti, prilagoditi ga našim korisnicima. A kako bismo prikupili novac, donacije za uređenje, odlučili smo pokrenuti jednu crowdfunding kampanju pod naslovom Nisi sama, useli s nama, kojima planiramo prikupiti donacije za pokrivanje troškova uređenja. Dosta toga smo, da tako kažemo, žicale, ali oni troškovi koji se moraju platiti, to su rad, fizički rad, radnici i ono što je potrebno tu, dosta su bile te instalacije trule, pa je neke trebalo zamijeniti, prozor smo isto dobili iz donacije jer je bio potpuno trulo, curila nam je kiša unutra. Pa evo, kampanja je otvorena do 31. svibnja. Pozivam sve vaše također slušateljice i slušatelje da nas preko GoGetFundMe / Nismo same mogu naći tu kampanju, da se pridruže i doniraju. Mogu donirati od eura do nadalje koliko mogu, svaka nam je donacija jednako vrijedna i ja se iskreno nadam da ćemo mi prikupiti sredstva koja su nam potrebna da konačno taj prostor uredimo i da on bude namijenjen korisnicima. On je zapravo zamišljen isključivo kao prostor u kojem će se korisnice družiti, doći po pomoć i savjet, u kojem ćemo organizirati razne radionice, kulturne večeri, književne večeri, glazbene večeri, da se malo i odmaknemo od priče maligne bolesti. Jer smo kroz ovaj rad na projektu Nisi sama, ideš s nama, prijava za žene na kemoterapiju, a i ovaj dodatno projekt koji smo dobili zajedno sa udrugom Europa Dona i gradom Zagrebom, za koje smo dobili sredstva iz Europskih socijalnih fondova, to je projekt pomoći u kući, uvidjeli da su naše žene oboljele od raka vrlo usamljene i da im je često od svega najvažnije da imaju neko mjesto u koje mogu doći, ako ništa, na čašicu razgovora, da tako kažem, popiti kavu, potražiti neki savjet, podršku, ispričati što im se dogodilo tog dana ili prethodnog dana. Tako da ja vjerujem da evo, vrata naše udruge će biti otvorena za sve. Ja vjerujem da će
to biti stvarno jedno, tako da kažem, toplo utočište u koje će moći navratiti kad imaju za to vremena i žene oboljele od raka i članovi obitelji, ali naravno i zdravi ljudi koji prate naš rad, jer često, evo, mi smo do sad na stranici podijelili više od 200, podijelili smo 210 točno priča žena oboljelih od raka i članova obitelji, pa meni se često javljaju i zdravi ljudi, da tako kažem, koji nemaju nikakvih zdravstvenih problema, koji kažu da nas prate, čitaju te priče i da ih te priče hrabre, jačaju, pomažu im nekim njima teškim životnim okolnostima, tako da evo, pozivam sve, kad uselimo, svi ste dobrodošli, a do tada evo, zahvaljujem na svakoj donaciji kojom ćete pomoći da ostvarimo tu ideju. Evo, možda još koja rečenica o kampanji hashtag ne odustajem, kako je prošla, koliko ste zadovoljni kao udruga i vi osobno? Pa ja sam jako zadovoljna kako je prošla ta kampanja, bila je jako praćena u medijima, evo zahvaljujem i vama i vašem radiju i svim kolegama koji prate naš rad, mislim da je to iznimno važno da ljudi doznaju što mi radimo, mislim da žene oboljele od metastatskog raka su nam se javljale, baš onako bilo je jako dirljivih tih emotivnih trenutaka, zahvaljivale su što nisu same, što smo mislili i na njih, što smo posvetili jednu kampanju baš njima, kojima je najteže, zapravo mogu tako reći, jer suočiti se s malignom bološću je sigurno uvijek teško i sama sam to prošla, ali još kad vam liječnik kaže da je vaša bolest neizlječiva, ali postoje lijekovi koji mogu vam pomoći da vi živite normalno kao s nekom kroničnom bolešću. Sigurno nije lako suočiti se s takvom dijagnozom. Mi smo nekako na ovaj način njih htjeli ohrabriti, pokazati im da smo tu za njih, da uvijek mogu potražiti pomoć, savjet, da su one trebale za njih postojati najbolje moguće liječenje, da trebaju pitati, tražiti i izboriti se za sebe. Evo, nažalost, bila u jednom trenutku dok smo mi vodili kampanju i došla ona kriza s lijekovima. Nama su se žene javljale i otkazivale terapije, vožnje koje su bile za njih naručene, ali evo, srećom, nadam se da je to bilo samo taj period i da se ta kriza više neće ponoviti i da će doista, i kako je predviđeno i nacionalnom okvirom za borbu protiv raka koji je Sabor usvojio prošle godine, Hrvatska uložiti i dodatna sredstva u liječenje onkoloških pacijenata, što će pomoći da se spasi sve veći broj života, jer svi znamo da po nekakvom postotku incidenciji oboljeli, Hrvatska je tu negdje u sredini europskih zemalja, ali još uvijek imamo jako visoku smrtnost i mislim da se tu svi zajedno trebamo na neki način založiti kako bi se ti postoci smanjili i kako bismo što veći broj života sačuvali, jer to je ono što je najdragocjenije u ovoj zemlji, su ljudi. Upravo tako. Ivana, puno hvala na vremenu i puno vam zdravlja, puno zdravlja i sreće u ovoj kampanji. Vam želimo da što prije se uselite. Hvala vama, kolega. Isti ili jednaki, sasvim je nebitno ako ste altruisti. Ova emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnost elektroničkih medija.